Dakle, kao što smo najavili, do kraja tjedna imamo vijeće, dakle do kraja radnog dijela tjedna i onda ćemo priopćiti, dakle što je naša odluka oko toga kako će se glasati u Saboru. Moramo također reći da nije jako velik pritisak, dakle neće ta odluka sutra biti na Saboru i niti glasanje. I željela bih istaknuti građanima, jer se nekako cijelo vrijeme Finska i Švedska stavljaju, dakle, pod istu kapu, dakle, kao da se priključuju istom dinamikom, samo da kažemo da to nije tako. Dakle, Finska je rekla jasno da izražava namjeru da će zatražiti pristup NATO-u, dok Švedska još uvijek, dakle, radi na analizi zapravo onih rizika za i protiv, i negdje krajem mjeseca će tek imati analizu na temelju koje će onda donijeti političku odluku. Ono što je važno da građani naši znaju jest da se javno mnijenje oko ulaska u NATO i u Švedskoj i u Finskoj jako promijenilo. Dakle, vi ste imali 2017. otprilike 12-17% kako u kojoj toj državi da je za pristupanje, svi ostali protiv. Dok je danas potpuno obratna situacija, to znači da se zaista i građani Švedske i Finske zaista osjećaju ugroženi, naravno, ratom u Ukrajini i boje se da bi se mogao preliti na susjedne zemlje, a one su te susjedne zemlje. S te pozicije mislim da je jako važno da sve zemlje članice Europske unije razmatraju ovo pitanje kao sigurnosno pitanje Europske unije u kontekstu rata u Europi koji imamo. Dakle, ne možemo koristiti ovako ozbiljno sigurnosnu ugrozu za rješavanje bilo kojeg partikularnog pitanja. Dakle, to, dakle, po nama u klubu zeleno-lijevog bloka nije dobar pristup. Na kraju krajeva vidjeli smo da se pitanje zapravo vetoa, stavljanje vetoa zbog situacije sa Hrvatima Bosne i Hercegovine i izbornog zakona ne može koristiti kao poluga pritiska, jer o tome neće odlučivati predsjednik. Međutim, kad bi je koristili, mislim da ne bi dovela do onog željenog rješenja koje nam je potrebno, nego moramo koristiti neke druge. Pa to smo mi rekli. Zato što o tome ne odlučuje saborski klub, nego vijeće stranke. Dakle, to su političke odluke. Ne, mi imamo, dakle, evo samo da kažem dinamiku, vijeća stranke petkom i iz tog razloga je to do kraja tjedna, inače bi bilo ranije, a nismo vidjeli da bi postojala neka nužna potreba da se to riješi prije, s obzirom na to da to nije na dnevnom redu Sabora, niti ovaj, niti sljedeći tjedan, dakle, i postoji vrijeme, ali jednostavno sve stranke vam imaju procedure oko toga da kad se donose neke značajne političke odluke, primjerice, koje i vanjsko političke odluke koje Hrvatsku pozicioniraju negdje, pa naravno da se to donosi na tijelima stranke. Mislim da je to normalna procedura. Što mislite od kuda ta silna želja da predsjednik tako lobira za BiH? Znamo li svi kako se on prije odnosio i koliko je zapravo ovdje i na sredstvo broj zastupnika? Što vi mislite, što se to događa? Pa ja ne znam koja je njegova motivacija, međutim ja govorim i mi kao klub zeleno-lijevog bloka imamo tu poziciju da je politika i hrvatske vlade i svih hrvatskih institucija prema rješavanju pitanja Hrvata, koje je bitno pitanje koje moramo zaista riješiti, pitanje političke reprezentacije u Bosni i Hercegovini, od početka se radi krivo. A radi se krivo jer se ponaša u čitavom tom međunarodnoj zajednici na način da gledamo samo i isključivo interes kako će se ta politička reprezentacija ostvariti, a ne gledamo, a trebali bi, i tad bi bili i lideri zapravo u vanjskoj politici, u politici regije i u politici europskih integracija, da sagledavamo koji su modeli važni i pomognemo Bosni i Hercegovini da postane funkcionalna država, kako uređenje treba, da li treba nadograditi Dayton da bi zapravo postala zaista država u kojoj su svi građani, bez obzira na nacionalnost, zaista jednaki pred zakonom i ustavom i imaju jednako i pasivno i aktivno biračko pravo. To bi trebala biti naša pozicija. I onda, unutar toga, kada bi se mi tako pozicionirali kao ozbiljan akter, tada bi mi imali i polugu i poziciju da rješavamo i pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ovako izgledamo, nemojte se ljutiti, ali i vlada i svi izgledaju kao pomalo šibicari koji rješavaju samo svoj partikularni interes, a interes cjelovitosti Bosne i Hercegovine, sigurnosti u regiji i pitanja europskih integracija Bosne i Hercegovine niti se ne dotiču. Ja mislim da je to loša politika i s jedne i s druge strane. Čudi me da